Dobar dan svima. Mi smo iz udruge Društva naša djeca Karlovac. Ja sam predsjednica društva Renata Sumina, a ovo je... Dobar dan, ja sam Jasmina Rendulić, potpredsjednica društva naša djeca Karlovac. I evo zajedno s Renatom sudjelujemo u organizaciji i provedbi aktivnosti kroz godinu o kojima ću vam danas malo više i govoriti. Evo sada ću vam podijeliti našu prezentaciju kako biste mogli i pratiti ono o čemu govorimo. Za početak ćemo Renata nešto kratko ispričati o našoj udruzi, a onda prelazimo na aktivnosti. Dakle, udruga Društvo naše djece Karlovac je udruga koja djeluje na nivou grada Karlovca. To je udruga, jedna humanitarna udruga civilnog društva u kojoj sudjeluju građani i roditelji i učitelji najviše kao volonteri i odgajatelji. Svi prijatelji djece, a na opću korist promiče razne akcije i aktivnosti namijenjene dobrobiti djece. Neki od glavnih ciljeva ove udruge je promicanje i organizacija različitih akcija i aktivnosti s djecom i za djecu, i to u njihovo slobodno vrijeme, na temelju njihovih interesa i želja. Jako je važno spomenuti da je Društvo naše djece Karlovac 100% volonterska udruga i s time se jako ponosimo, jer u današnje vrijeme je to evo, dosta teško. Mnogi ljudi teško odvajaju, pa i nekih sat vremena u sve svoje aktivnosti koje imaju tijekom svog života, a pogotovo ako rade. Neke od aktivnosti kroz godinu o kojima ćemo vam danas nešto reći obilježavaju nas kao udrugu. To je na početku godine naša dječja fašnička povorka, odnosno dječji fašnik. Također se ponosimo s našim karlovačkim vrtuljkom, zatim dječji tjedan sa razno raznim aktivnostima tijekom tjedna, pisanje poruke odraslima, naše dječje gradsko vijeće sa dječjom gradonačelnicom, pa bajkaonica, odnosno pričaonica bajki, pa karlovački cener, dakle dječja utrka, dan igara, zatim akcija gradovi i općine prijatelji djece i različite predblagdanske aktivnosti koje su u sklopu adventa organizirane na kraju godine. Dakle, društvo naša djeca kroz projekt godišnji koji prijavljuje, organizira različite manifestacije i aktivnosti i to u organizaciji grada Karlovca, najviše koji je glavni izvor financija i drugih organizatora i tu sudjelujemo mnogim njihovim manifestacijama, kao što je Ljeto na Foginovom, obilježavamo obavezni dan grada s nekom radionicom, zatim Zvijezdano ljeto, Riječno kino, Karlovački cener, dječju utrku koju sam već spomenula, zatim sudjelujemo u sajmu udruga, festivalu volonterstva, proljetnim promenadama koje organizira turistička zajednica grada Karlovca i advent koji je svake godine evo sve veći posvećeniji kod nas u Karlovcu. Također sudjelujemo i u mnogim partnerskim projektima, neki od njih su već završeni, a tijekom ove godine smo u jednom EU projektu, a to je sa udrugom Carpe Diem. Taj projekt se naziva Partnerstvo za prostor, a u Savezu Društva naša djeca Hrvatske postoje mnogi i mnogobrojni projekti. Mi smo se uključili u sljedeće projekte. To je Ostajemo u igri, to je projekt o socijalno uključivanje kroz terapiju igrom, zatim 100 ljudi 100 čudi koji govori o prevenciji nasilja među djecom u školskom okruženju, Ne da se upecati, program prevencije ovisnosti djece i mladih. Ova zadnja tri programa u Savezu su završili u 2021. godini. Evo, Renata je ukratko predstavila o kojim to sve mi projektima sudjelujemo i u čim, čije organizacije podržavamo i što se sve uključujemo. Naravno, u sve to se uključujemo sa djecom našega grada, gdje pozivamo škole, vrtiće i sve ostale odgojno-obrazovne i kulturne ustanove koje u svom programu i u svojim ciljevima imaju djecu kao onako jednu od najvažnijih populacija koje još moraju rasti i na različite načine i na
različitu komunikaciju, stupamo s njima, dakle, u suradnju i pokušavamo iz godine u godinu sve to što organiziramo, provodimo i o čemu sudjelujemo dignuti na jedan viši nivo. Naša prva akcija tijekom godine je Dječji pašnik, koju već počinjemo planirati u siječnju, jer uvijek nam za to i za organizaciju i za provedbu treba malo više vremena. Organiziramo se u timove, podijelimo zadatke i krećemo u samu organizaciju. Što se tiče dječjeg pašnika, povodom pašnika se provodi tradicionalna dječja pašnička povorka koja svake godine je uključivala više od 1000 mališana našeg grada i sa velikim zadovoljstvom su se uvijek odazvale škole, vrtići i sve odgojne skupine u našem gradu. Ono što je cilj dječjeg pašnika je prenošenje vrijednosti tradicije pašničkog maskiranja na nove generacije, ali i razvoj kreativnosti dječjeg stvaralaštva, jer djeca se, kao i mi koji organiziramo, od siječnja počinju pripremati za dječji pašnik izradom maski i izradom svojih kostima koje će nositi u pašničkoj povorci. Sve to organiziramo i provodimo uz potporu grada Karlovca, uz potporu upravnog odjela za društvene djelatnosti. Tu nam pomažu i financijski i u komunikaciji sa školama, vrtićima i ostalim ustanovama koje nam se priključuju. Surađujemo sa odgojno-obrazovnim ustanovama, kao što sam rekla, kulturnim ustanovama i udrugama s područja grada Karlovca. Naš poziv, kako za dječji pašnik, tako i za ostale aktivnosti koje ćemo vam predstaviti, ide zapravo jako, jako širokoj javnosti i široj zajednici, kao što sam rekla, sve s ciljem što većeg uključivanja broja djece, isto tako i odraslih, odgojitelja, učitelja i voditelja, dakle, po skupinama. Sljedeće, evo, čime se potpuno ponosimo, ima već dugi vijek, ove godine bi to bio 10. Karlovački vrtuljak, jedna specifična manifestacija koja uvijek započinje u mjesecu svibnju na Majčin dan, i tijekom koje obilježavamo uz Majčin dan i Dan obitelji. To je manifestacija koju organiziramo također u suradnji s upravnim odjelom za društvene djelatnosti grada Karlovca i sa svim udrugama našeg grada i mnogobrojnim drugim udrugama i kulturnim ustanovama, tako da, evo, to je nekako neka poveznica unutar grada svih tih ustanova koje se stvarno uvijek vrlo rado odazovu. Dakle, manifestacija Karlovački vrtuljak zapravo djeluje pod jednim važnim motom, a to je živimo zajedno, ali s razlikama. Tako da kroz radionice se djeci tijekom cijelog tjedna, kojih zna biti, pa nekad ih je znalo biti 80, evo kako je krenula pandemija, to se nešto malo smanjilo. Znači, tijekom tjedna svaki dan su tematske radionice. Evo, ove godine smo konačno uspjeli uživo odraditi radionice, i to s nekakvih 40 različitih radionica sa volonterima, učitelja i odgajatelja. I bili smo baš, evo, jako sretni i ponosni na to što smo ponovo uspjeli organizirati. Imamo poseban glazbeni program na samom otvaranju Karlovačkog vrtuljka, kao i zatvaranju. Obično za Dan obitelji, obitelji grada Karlovca nastupaju sa svojom djecom i tu, evo, im dajemo nekakvu priliku da mogu pjevati, plesati, glumiti i pokazati neke možda svoje talente koje bi htjeli. Unutar Karlovačkog vrtuljka već nekoliko godina organiziramo i humanitarnu akciju Klasičnim čepovima do skupih lijekova, i s time smo isto, evo,
posebno jako ponosni jer smo prošle godine uspjeli skupiti tonu plastičnih čepova. Nekako vidimo ljepotu u toj akciji zbog toga što svako dijete u školi ili u vrtiću prikuplja kod kuće malu neku vrećicu čepova i onda to donese sa tim ciljem da nekome pomogne u njegovoj bolesti i teškoći. Tijekom Karlovačkog vrtuljka uglavnom imamo neke partnere u projektu. Kroz godine, evo, to je bila udruga Friendofon, pomjetnička organizacija Lepeza, Mačevalački klub Karlovac, Inlay Hockey klub Karlovac, pa naše gradsko kazalište Zoredno koje nam je uvijek ovdje i mnoge druge ustanove i s njima imamo jako dobru suradnju. Prošle godine u projektu smo se možda više nekako bazirali na nekakve sportske aktivnosti pa smo imali evo upravo sa Inlay Hockey klubom Karlovac organizirano klizanje. A sa Mačevlačkim klubom smo imali organizirano plivanje za onu djecu sa poteškoćama koja evo ne mogu ući u normalni neki program. Evo možete sada vidjeti na slajdu dakle, kako izgledaju neke od tih radionica. Dakle, to su slike skupljane kroz 9 godina zapravo. To je, znači, grad Karlovac tijekom Karlovačkog vrtuljka oživi. Bit vrtuljka je da radionice se izvode vani, dakle, ili negdje u našoj promenadi ili u glazbenom paviljonu, jedino ako nas spriječi kiša ili ako možda to nekakvi tehnički uvjeti ne omogućavaju, onda radionice idu u učionicu. Ali djeca se strašno vesele tome jer znaju da će negdje vani, možda uz neku rijeku ili u nekom parku, nešto novo naučiti evo na malo drugačiji način. Prođe preko 50 volontera uglavnom i oni se uvijek vrlo rado odazovu, tako da odvoje svojih sat, dva pa neki tri, ovisno koliko radionica imaju i daruju to djeci grada Karlovca. Evo, nakon svibnja nam dolazi lipanj i Karlovački cenjer za koji se pripremaju veliki, ali i mali. Mi evo ništa ne prepuštamo da bude samo organizacija za velike, nego se uključimo da i naše mališane isto potaknemo na bavljanje sportom, ovog puta atletikom, a sve s ciljem razvoja zdravih stilova življenja. Jako puno govorimo o tome kako djeca provode vrijeme u zatvorenim prostorima, kako im sve ovi mediji, video igrice, mobiteli odvlače pozornost, ali evo zato smo mi tu društvo naša djeca da ih potaknemo na ono što je za njih dobro, a što drugo nego sport. Što se tiče Karlovačkog cenera i dječje utrke, dakle u suradnji sa atletskim klubom K-Timom Karlovac i sa glavnim organizatorom cijelog Karlovačkog centra, gospodinom Robertom Franjkovićem. Stupamo u suradnju, dogovaramo, dakle, načemo datum, najavljujemo dječju utrku u medijima, a zatim smo mi tu društvo naša djeca koja šaljemo mailove svim školama, vrtićima i ostalim odgojnim i obrazovnim ustanovama na području grada Karlovca. Zašto kažem i ostalim? Zato što naše djece nisu, oni koji nisu polaznici škole ili vrtića, na primjer imamo djecu koja polaze odgoj, odjel, znači za predškolski odgoj i obrazovanje u gradskoj knjižnici Goran Kovačića, kako snimaju moju izvrstvenu suradnju, tako uvijek i njima šaljemo te obavijesti kako bi to obavijesti došle i do njihovih korisnika. Nakon najave u medijima i slanja obavijesti prikupljamo prijave za utrku od strane škola i vrtića. Isto tako na sam dan utrke dolazimo i dijelimo djeci prijavnice kojima se mogu još naknadno prijaviti za utrku. Sudjelujemo u organizaciji rasporeda utrka, podijeli medalje na kraju samih utrka, pehara, nagrada, tako da evo lipanj i dječji cener provodimo zaista veselo i sportski. I zapravo nekako zaokružujemo školsku godinu jer djeca su onda i vesela jer ipak je kraj.
Evo naša sljedeća manifestacija koju obilježavamo je Dječji tjedan, to je uvijek prvi tjedan u listopadu, traje 7 dana. Započinje evo jednom prekrasnom aktivnosti, a to je pjevanje nekoliko zajedničkih pjesama na nekom glavnom trgu u gradu, ili evo kako mi uvijek imamo, to je obično ispred gradskog kazališta Zorin dom, a evo ove godine je to bio koncert u samom glazbenom paviljonu. Dakle, tu se uvijek dolaze predstavnici svih škola i vrtića i pjevaju se neke dječje pjesme sa ciljem zapravo da pojačaju moto dječjeg tjedna. A moto dječjeg tjedna je ljubav djeci prije svega i neko odrastanje bude dječja igra. Ali ovaj ljubav djeci prije svega, evo to je nekako moto koji nas možda prati nas kao udrugu, pogotovo u tom tjednu. I taj moto svata djeca, a to ih bude pa nekakvih između 100 i 200, ovisno koliko ih se javi i kako mogu doći. Dakle, jedan veliki zbor u jedan glas izgovara taj moto koji nas evo drži, nekako bi rekla, i osvješćuje nam zapravo zbog čega se trebamo brinuti i zašto moramo voljeti svoju djecu i što ljubav sve može zapravo napraviti. To je akcija koja je posvećena isto tako djeci uz potporu grada Karlovca u suradnji sa gradskim kazalištem Zoridom, gradskom knjižnicom Ivan Goran Kovačić, gradskim muzejem Karlovac, znači sa našom javnom ustanovom Akvatika, dječjom knjižarom Knjiguljica, umjetničkom organizacijom Lepeza i njihovim folklornim sadržajem, te svim dječjim vrtićima i osnovnim školama grada Karlovca. Sudjeluju djeca vrtićke i osnovnoškolske dobi i nekako je i važna ta manifestacija zbog toga što tada naš gradonačelnik ima obavezu primiti nas u vijećnicu i evo, on se uvijek tome rado odazove. Djeca uvijek nekakva pitanja mu postavljaju ono što im je jako važno. Ove godine, s obzirom da imamo Dječje gradsko vijeće u gradu Karlovcu i našu malu gradonačelnicu, oni su bili sa gradonačelnikom i postavljali su me u pitanja na koje on odgovarao. Malo su vidjeli kako je to govoriti na mikrofon u takvoj jednoj vijećnici i evo, između ostaloga dogovorili su akciju zajedno sa gradonačelnikom koju nadamo se da ćemo uspjeti provesti, a to je sadnja javnog voćnjaka. To smo evo nekako nadamo se da ćemo uspjeti po školama posaditi dvije voćke simbolično kako bi djeca mogla vidjeti kako voćka raste, kako je treba čuvati i malo osvijestiti evo i tu paziti na ekološku stranu svega toga. Također, imali smo još prije u dječjem tjednu i uvijek imamo neku radionicu ili predavanje o zdravlju. Još jedna od planiranih aktivnosti Dječjeg gradskog vijeća je uz poruke djece odraslima koje uvijek imamo u tom tjednu i u nekakvom vidu djeca šalju neku poruku svakom odraslom čovjeku. Ove godine evo, smo zgodno imali akciju, dijelili smo knjige koje smo skupljali u školama grada Karlovca, znači neke knjige koje su već pročitane, ali sa nekom posvetom je evo, gradonačelnik, veliki i mali gradonačelnik, odnosno naš iz Dječjeg gradskog vijeća dijelili su knjige na samom zatvaranju Karlovačkog vrtuljka slučajnim prolaznicima ili onima koji su došli na program. Također jedna od ideja je da se nekako pomogne djeci Ukrajine, Sirije, Albanije ili bilo koje strane djetetu koji dođe i ne zna baš puno o našem gradu, a ovdje treba živjeti ići u školu, da mu se pomogne pri razgledavanju grada Karlovca, pri upoznavanju grada sa njegovim ljepotama, parkovima i možda nekim mjestima gdje se može otići nešto pojesti i lijepo se provesti, možda malo poigrati. I evo, i to se nadamo da ćemo tamo u jesen uspjeti provesti. Evo sljedeća aktivnost koju također najčešće provodimo u sklopu dječjeg tjedna, ali i tijekom godine, to je bajkaonica. Dakle, Društvo Naša djeca Karlovac je njegova krovna organizacija, je oni koji nama isto nameću neke ciljeve i aktivnosti, je Savez Društava Naša djeca Hrvatske.
Osim što nam oni daju neke ciljeve, neke smjernice za članove i volontere Društva Naša djeca, uvijek organiziraju mnogobrojne edukacije na koje se mi prijavljujemo. Isto tako uključujemo veliki broj volontera, oni koji žele sudjelovati u takvim edukacijama i kasnije nastaviti provoditi te programe. Tako jedna od edukacija je bila i bajkaonica, sada već dva puta, gdje je educirano 6 volonterki iz Društva Naša djeca Karlovac koje redovito provode bajkaonice, priče o djeci, priče u sklopu dječjeg tjedna. Isto zaista jedan izvrstan projekt sa izvrsnim ciljem, motivacijom koji uključuje veliki broj djece i ono što djeci uvijek bude zanimljivo, da se ne čita samo u školama i vrtićima, već i na otvorenim prostorima, evo kao što imate priliku vidjeti u glazbenom paviljonu, pa u knjižnici, u dječjoj knjižari Knjiguljica. Okupimo se na različitim prostorima, u različitom okruženju i to je djeci dodatan poticaj i motiv za čitanjem. Evo sad ćemo samo ukratko spomenuti, dakle također je vezano na Savez Društva Naše djece Hrvatske. Dakle, svake godine postoji takozvana akcija koja se naziva Gradovi i općine prijatelji djeci, gdje se neka nova općina ili neki novi grad prima u Savez, odnosno postaje grad prijatelj djece. Tako smo i mi već niz godina grad prijatelj djece i za to se svake godine dobiva ili pohvala ili povelja za određenu manifestaciju koju smo u toj godini organizirali. Tako da evo ovdje vam je, koliko vidite, pohvala za naš Karlovački vrtuljak kao najakcija 2015. godine. Dakle, to nije samo da Društvo Naša djeca Karlovac prijavljuje svoje aktivnosti, već mi tu stupamo isto u razgovor, suradnju, komunikaciju sa ostalim udrugama i ustanovama koje organiziraju i provode aktivnosti posvećene djeci. Zatim koordinacijski odbor akcija Grada i općina prijatelja djece u gradu Karlovcu, između nekoliko predloženih akcija predlaže onu koja će se prijaviti savezu, našoj krovnoj organizaciji i koja bi mogla biti nagrađena. Evo, došli smo i do samoga kraja. Mi smo malo ovako to podijelile kroz godinu i sistematizirale od siječnja do prosinca. Vrlo brzo smo došli do prosinca kada to ovako pričamo, mada kada kroz godinu organiziramo i provodimo sve te aktivnosti, zaista onda da, vrijeme ne leti tako brzo. Sve to dosta traje, zahtjeva puno uspješne komunikacije sa svim suradnicima, sa svim partnerima, ali evo, uspijemo to, bar smo do sada uspijevale svake godine organizirati i provesti onako kako smo i zamislile. Što se tiče predblagdanskih i blagdanskih aktivnosti, imali smo nekoliko aktivnosti, kićenje bora ispred gradskog kazališta Zoridom, a sada unatrag nekoliko godina sudjelujemo na nastupima u sklopu Karlovačkog adventa. Dakle, obavještavamo vrtiće, osnovne škole i sve one skupine koje se žele prijaviti nekim scenskim nastupom, nekom recitacijom, igrokazom ili nekim pjesmama, sudjeluju u programu. Ti programi su zaista bogati i zaista jako, jako posjećeni, tako da evo tu i organizatorima malo omogućavamo veći broj posjetitelja koje mogu prijaviti, jer se odazove veliki broj djece i veliki broj roditelja i evo to je zaista onako jedno aktivnost koju je lijepo vidjeti i u kojoj je lijepo sudjelovati. Eto, hvala što ste nas poslušali. Možda smo nekome dali nekakvu ideju za nekakvu aktivnost. Evo, to bi nam bilo jako drago. Evo, nadam se da ste uživali evo u ovoj našoj prezentaciji. Hvala lijepo.